Minijature za radoznale. Arhetipovi esencijalnih ulja. Metvica. Esencijalno ulje metvice ima ugodan i opuštajuć miris mentola. Ono potiče pozitivnu energiju, jasnoću uma i fokus, a njegova duhovna kvaliteta je posvećenost. Metvica upućuje na rad na sebi, na razvoj osobnosti i duhovnosti, o čemu nam u današnjoj minijaturi govori Zrinka Jezdić iz Aromavita instituta za aromaterapiju. Metvica, Mentha piperita, je vrlo poznata biljka, ali i poznato ulje. Osnova je u aromaterapeutskom paketu prve pomoći ili one kit koji svako bi trebao imati kod kuće. S druge strane je itekako poznata iz obitelji, iz društva, iz svijeta kao panacea. Dakle, isto biljka i čaj koji služi za sve i svašta, posebno za želudac, za smirivanje želuca, ali i za smirenje živaca, nekakve nervoze, koja je onda više manje psihosomatska, pa tad pokriva i valjda i želudac i psihu. Metvica raste doslovce ko korov, ima ih više vrsta, za nas je važna ta Mentha piperita, koja se koristi isto tako kao jedan, osim čajeva, i veliki začin, pogotovo u arapskim zemljama. Njen arhetip je aktivista, čija duhovna kvaliteta je budnost, osnovna lekcija je vjera i stanje svijesti jest preobražaj. Šta sad to sve znači? Dakle, to sad znači sljedeće, da je metvica takvo ulje koje je pobuđujuće, koje je stimulirajuće, koje ima tu jednu oštrinu. A opet, s druge strane, jedno isto vrlo neobična karakteristika tog ulja, ako se stavi u malim količinama i manjim koncentracijama, ona umiruje, ona se dira, ona jednostavno opušta. Rekli bi da je to nekako ulje koje ima neki svoj rascijep unutar sebe, što se može vidjeti u kemijskom sastavu. To su da ima oko 50% monoterpenola i ima 29-30% ketona. Monoterpenoli i ketoni jesu u nekoj jednoj opoziciji, dakle ketoni opuštaju, umiruju, dok monoterpenoli su ipak poticajni, ipak stimuliraju. I upravo vjerojatno iz toga se kaže za metvicu, ako se samo jedna kap prijeđe preko određene koncentracije koja je umirujuća, dakle za koju se zna da je umirujuća, tada ona postane vrlo, vrlo iritantna. Prije svega taj miris koji je svima poznat i drag i ok, miris i super sve, ali kada je tog više, tada počne iritirati sluznicu, počne gušiti, suze oči i jednostavno se nekako čovjek mora malo odmaknuti od toga. Metvica je, zato je dobila ime aktivista, pa aktivisti jesu ti, dakle ti monoterpenoli koji su u njoj, koji ju pokreću i koji ju guraju prema naprijed i koji daju tu jedan pokret i snagu i brzinu, a opet ketoni koji daju, umiruju, pa samim time ketoni su i nosioci nekakvih ideja koje su metafizički gledano, naravno, ideja koje djeluju umirujuće. Jedno s drugim je upravo to. Nije moglo se pronaći bolji arhetip od aktiviste. U starom Rimu žene nisu smjele piti alkohol, te su umiješale med i mentu kako bi prikrile zadah po vinu i time spriječile kažnjavanje koje je moglo završiti smrću. Menta je korištena u pogrebnim ritualima za prikrivanje mirisa leša, dok su u francuskim selima ljudi običavali paliti mentu u sobama u kojima je bio izložen mrtvac i otuda je jedan od naziva za mentu smrtna biljka. Tradicionalno klasificiranu kao biljka vidovnjaka, mentu se smatralo ne samo okrepljivačem duha, nego i donosiocem proročkih snova.
Što se tiče povijesti, potječe iz Kine i Japana. U Europu je došla preko Sjeverne Afrike, negdje oko 1000 godina prije nove ere. I naravno da su je uhvatili prvo Egipćani, pa Grci, pa Rimljani i uglavnom svi su omirišljavali vode s kojima su se prali ili u kojima su se kupali. Isto je, kako bi rekla, ime ide od, jedna od teorija je da ide od grčke nimfe, koja se zove Minta, u koju se zaljubio Pluton, a njegova ju je žena po imenu Prosperina pretvorila u biljku. Dakle, ima razloga Metvica biti malo frustrirana, jel? Pa onda je takvo i njeno djelovanje. S druge strane, svi neki kažu da potječe od latinskog naziva menta, odnosno mente, što znači misao, i smatra se inače u aromaterapiji jednom od mirisa i esencijalnih ulja koje u manjim količinama opuštaju, mentalno opuštaju, pa se tako na taj način olakšava učenje, prisjećanje, dakle, ajmo reći, baratanje sa memorijama. Arapski svijet je preplavljen sa metvicom. Ona se nalazi po svim tim tržnicama, dućanima, u raznim oblicima. Sami je pripremaju, kao destiliraju čak u onim kućnim destilatorima, jel? I stavljaju u razna jela, od salata, juha, gulaša, nekakvih variva, rižota, dakle nema di je nema. Stigli smo do kraja. Gošća današnje minijature za radoznale bila je Zrinka Jezdić, autorica knjige Arhetipovi esencijalnih ulja. Ulomke čitao Janoš Remer, tonska obrada Ivan Šimec, autorica Sanja Milovac. Do slušanja.